Stao jadi. Kako nas snaga nije još napustila, odlučili smo od Bobovca nastaviti prema Zavdovićima i tako smo stigli do spomenika prirode Tajan. Tajan se nalazi između Zence, Kaknja i Zavdovića. Ovdje imate i vodopad, imate i jezero, imate čak i špilje koje su otvorene za turiste. Ali mi idemo samo na vrh Tajan. To će biti prvi vrh koji će Lili osvojiti. Ovdje ima jedna i endemska vrsta, bosanski ljiljan, ali da biste njega vidjeli morate doći u svibnju i lipnju jer tad cvate. A mi idemo gore. Uspjeli smo, na baci. Bravo! Kakav je osjećaj osvojiti prvi vrh? A? Staj, ostala si bez riječi. Ćaba. Ova planina inače i stvarno ostavlja bez riječi svojim pogledom, međutim, dok smo se mi popeli ovamo gore, pala je gusta magla. Ali eto, bar smo uspjeli uživati u ovoj maloj kozjoj stazici koja vodi do Tajana i koju je jesen ofarbala onim poznatim žutim narančastim bojama. Pa smo bar u tome uživali. Mi se trenutno nalazimo na 1297 metara nadmorske visine, koliko je ovaj Tajan visok. Od mjesta sa kojeg smo mi došli, to je nekih 5-6 minuta od izletišta Ponijeri, treba vam nekih sat vremena ovamo gore. Uspon nije kompliciran, nije težak i može svak doći. Ako je mali čuko došao, može svak. A sad me vodi kući, jel tako? Dosta mi je penjanja. Vidimo se kod auta. Mas, mas. Ćao ljudi.
Evo i nas konačno kod auta. Ovog puta Lili se ipak umorila i jedva čeka da se zavali na meki tepih. Mi ćemo sad kući. Lili, tebi hvala na društvu. Ovo je bio Tajan, a mi se vidimo sljedeći put.